Danas ću, moji dragi gledatelji, govoriti o specijalnim zdravstvenim blagodatima jedne izvanredne biljke za koju veliki broj vas nikada nije čuo. Molim vas, lijepo mi slušajte emisiju do kraja, jer ovo je jako interesantna biljka, specijalno u određenim krajevima našega svijeta zapravo ima nekakve izuzetne zdravstvene blagodati, ali i prilično veliki broj nuspojava, pa o tome ćemo malo kasnije pričati u emisiji. Međutim, za današnju perspektivu mi je bitno za reći da znanstvena istraživanja govore da ova specijalna vrsta biljka može pomoći u sprečavanju nastanka raka prostate i raka dojke, što je prije svega enormno bitna perspektiva. Možemo reći da vam danas preporučujem jednu biljku koja se naziva kava ili Piper ili Piper metisculum ili latinski papar ili grčki naziv opojno je pacifička otočna biljna kultura. Korijen biljke koristi se za izradu pića sa sedativnim, anestetičkim i enteogenim svojstvima. I kava se konzumira diljem polinezijskih kultura Tihog oceana, uključujući Havaje, Vanatu, Maleneziju, Mikroneziju, a aktivni sastojci su poznati kava laktoni. I upravo te specijalne vrste kemijskih sastojaka u ovoj biljci imaju nevjerojatne zdravstvene učinke na naše zdravlje. Osim onih potencijalnih, mogućnosti antikancerogenih svojstava, možemo reći da ova vrsta biljke zapravo ima nešto što se naziva kavain, te nešto što se naziva demaksoptigagonin koji potiče blagu euforiju, koji poboljšava pažnju i koncentraciju. I ono što je interesantno za reći, iako se ova biljka naziva kava zapravo nema nikakvog doticaja sa standardnom kavom. Rekao sam, polinezijske kulture ove biljku koriste praktično stotinama godina unatrag, međutim ostatak svijeta ih je upoznao nakon što je 1768. godine moreplovci i istraživač James Cook su saznali više o biljci koju su pacifički urođenici uzimali da bi postali opušteniji, vedriji i otvoreniji. Možemo reći da ova vrsta biljke prije svega ima nevjerojatnu mogućnost poboljšavanja ovih psiholoških stanja. Zato je ovo jako interesantno za reći. Svi vi koji patite od problema sa pretjeranim stresom, anksioznošću, velikom količinom recimo depresije, ova vrsta biljka može upravo iz ove perspektive pomoći. Razmišljamo da se čak njome liječe simptomi ADHD-a, epilepsije, migrene, kroničnog umora, prehlada i drugih infekcija dišnog sustava. Čak tuberkuloza, bolovi u mišićima, infekcije urinarnog trakta, bolove i oticanje maternice, čak određene spolne bolesti, menstrualne tegobe i puno toga, ova nama biljka može pomoći. Ono što je jako interesantno za reći, ovi spojevi koji se nalaze u kavi imaju potentne antikancerogena svojstva i sa ovom vrstom biljke imate značajnu mogućnost poboljšavanja vašega imuniteta. Međutim, kao i svemu, mi za ovu vrstu biljke trebamo imati još puno više onih bitnih istraživanja. Ono što je bilo alarmantno, i to specijalno u Europskoj uniji, čak tamo negdje do 2008. godine ova je biljka bila zabranjena jer do kraja nisu otkrili one zdravstvene blagodati, ali su bili uočeni određene vrste problema. I ono što to se naravno događa do 2008. godine, nakon toga je, govorimo o Europskoj uniji, ova biljka ponovo postala široko dostupna bez problema ako ju koristite u adekvatnim količinama. Kao i svi prirodne opcije, prirodnih lijekova, sve se mora koristiti u onim preporučenim dnevnim dozama. Ako ih koristite prekomjerno, možete imati problema, što ću malo kasnije pričati. Ono što mogu reći, kava je prvi puta stekla popularnost 1990. godina kao biljni lijek za nesanicu i tjeskobu. Znamo da je spavanje veliki problem za otprilike 50% stanovništva u njegovom dijelu samoga života. Korijen kave potiče psihičko i fizičko opuštanje, djeluje kao prirodni diuretik i gastrointestinalni antiseptik. Ono što je recimo interesantno za ovu vrstu biljke, jedan od onih zdravstvenih blagodati je smanjivanje seksualne disfunkcije, specijalno kod žena ali kod samih muškaraca.
Opet naravno super perspektiva. I mi danas kada razmišljamo o ovoj vrsti biljke, vi nju možete kupiti danas super jednostavno i lagano u dućanima zdrave hrane. I ona se danas može koristiti kao napitak, kao čaj, recimo možete ga koristiti u tinkturama, recimo prahovima i puno određenih perspektiva danas možete kupiti ovu izvanrednu biljku. Možemo reći, zapadnim se potrošačima općenito savjetuje da traže standardizirane ekstrakte kave sa sadržajem kava laktona od 70% i više, što je jako bitno za reći. Dnevna doza iznosi od 1 do 5 grama suhog dijela ili 3 do 6 ml tekućeg ekstrakta, što je ekvivalent 60 do 120 mg kava laktona, a kod standardiziranih pripravaka u obliku tableta uzima se 100 do 200 grama dnevno i što je dakle jako bitna perspektiva. Međutim, rekao sam vam, određeni broj osoba nikako ne smije konzumirati kavu, specijalno osobe koje imate problema sa jetrom. I ukoliko uzimate u prevelikim količinama imate mogućnost oštećivanja jetre, što je jako bitno za reći. Isto tako osobe koje konzumiraju dakle, preparate specijalno koji se nazivaju antipsihotici, barbiturati i antidepresivi. Da ukoliko pijete alkohol, ne smijete konzumirati ovu vrstu dakle, biljke. Isto tako kava se ne smije uzimati duže od 3 samoga mjeseca. Ako se odlučite koristiti kavu u bilo kojem obliku, morate biti oprezni, specijalno ako ste trudni, dojite ili uzimate bilo kakve lijekove na recept prije konzumiranja dakle, ovog izuzetnog dakle, biljke, morate biti, naravno, posavjetovati se sa vašim liječnicima. Međutim, sve ove nuspojave su moguće, ali u najvećem broju slučajeva se to uopće neće dogoditi ako se naravno koristite u preporučenim dnevnim dozama, a one skupine osoba koje sam nabrojao jednostavno nemojte konzumirati. Međutim, ovo je što mi je jako bitno za reći. Kao što sam na početku emisije rekao, rak prostate i rak dakle, dojke su jedne izuzetno teške i opasne bolesti modernog čovjeka. Vi, ukoliko koristite preparate kave, imate značajnu mogućnost ili potencijalno izvanrednu mogućnost sprečavanja ove vrste perspektiva, što ja mislim da je puno bolja šansa nego da one potencijalne nuspojave koje se vjerojatno neće dogoditi ako ih koristite u adekvatnim količinama. Evo, moji dragi gledatelji, jeste ikad čuli za kavu? Vjerojatno niste. Da li ste, moji dragi gledatelji, koristili ovu vrstu dakle, biljke, kako ste ju vi koristili, koji su vaši možda zdravstveni učinci, naravno ovdje dole ispod video zapisa, komentirajte, mislim da će veliki broj vas biti jako zainteresiran za vaše odgovore. Četvrtog, otvara se moja nova ordinacija u Zagrebu, koji je glavni grad Hrvatske. Od ovog trenutka možete osigurati svoje termine liječenja ako nazovete brojeve telefona koje vidite na ekranu. Zbog velikog interesa osoba iz cijeloga svijeta za moje liječenje na novoj lokaciji, molim vas da svoje termine liječenja osigurate čim prije. U mjesecu travnju počinju moje prve online edukacije i posebni programi prirodnih liječenja za bolesna leđa, artrozu koljena, bolesnu jetru i sprečavanje raka debeloga crijeva. Ukoliko želite saznati kako sam izliječio tisuće pacijenata na prirodan način, prijavite se na tečajeve putem web stranice www.mariolab.eu ili kliknite na link dolje ispod video zapisa. I naravno, ako želite moje svakodnevne savjete o najboljim načinima liječenja, dolje ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal. Mi odete, moji dragi gledatelji, koji su prvi rani znakovi raka samoga dojke? Potražite naravno u ovom video zapisu pored mene, biti će vam jako interesantna emisija. Hvala lijepo što me pratite me i dalje, moji dragi gledatelji, do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.